Lipanj. U ZKM-u. Ja sam Marija Rakovac, doktorica medicine, sveučilišna nastavnica i više od 30 godina gledateljica i ljubiteljica ZKM-a. Ja sam Nataša Dangubić, glumica, članica ansambla ZKM-a od 2015. Možda bih krenula ovako. Ja se ovdje jednostavno dobro osjećam. I svaki moj dolazak, svaki onaj trenutak kad iščekujem početak predstave je za mene uvijek jedno zadovoljstvo. Ono što je jako važno i što mislim da je velika vaša vrijednost je hrabrost i aktualnost. Jedna svježina koja traje u ovom kazalištu. Mislim da je taj naziv Zagrebačko kazalište mladih stvarno odgovarajući naziv. Može jedan dogovor? Može. Da vi pišete kritike od sada. Dobro. Znači vi jeste ono što očekujem i što mislim da bi kazalište trebalo biti jedno ogledalo društva. Da i nije bilo predstave koje kasnije nisam razmišljala. Ja kad dođem kao publika gledat nešto, ja želim ovo što ste vi sad objasnili, ako mi vama to dajemo. Ja sam najsretnija žena na svijetu. Dođite i uživajte u predstavama.